napredak u suradnji sa Franjevačkim samostanom u Tuzli je evo pripremio jednu izložbu grafika. Kao što ste i sami rekli, riječ je o grafikama koje je radio jedan umjetnik Virgilije Nevjestić, rođen još 35. godine u jednom selu u Hercegovini. Završio je Akademiju likovnih umjetnosti u Zagrebu 63. i nakon toga odlazi u Pariz i sve do svoje smrti on ostaje živjeti u Parizu. Riječ je o jednom velikom imenu, riječ je o osobi uistinu impresivne biografije. Da je to stvarno tako, evo svjedoče i neki podaci da ga je francuska kritika, pariška kritika jako, jako cijenila, da je godinama bio proglašavan najboljim grafičarem u Parizu, da je izlagao u svim najvažnijim, najprestižnijim galerijama u Parizu, da je izlagao svuda širom svijeta, od dakle Sarajeva, Zagreba, preko cijele Europe, sve do Sjedinjenih Američkih Država. Dakle, riječ je uistinu o jednom velikom umjetniku i meni je stvarno žao da nismo mogli napraviti onu, jeli, da tako kažemo, klasičnu izložbu kako bi naši posjetitelji mogli vidjeti ta djela i uživo. Mi smo se zbog toga, budući da smo već djela dobili ovdje u Tuzlu prije nego što će nastupiti ovo razdoblje pandemije, dakle izložba je praktično bila spremna. Međutim, obzirom na okolnosti ove zadnje, mi smo se evo odlučili da ta djela barem ovjekovječimo, jeli, na ovaj način putem jedne online izložbe. Tako da smo evo u procesu pripreme, odnosno evo završavamo sve to, jedne online prezentacije i autora i dijela. Dakle, napravit ćemo to putem ovih danas jeli, društvenih platformi koji se koriste, YouTube-a i Flickera, pa ćemo evo opet to poslat svima zainteresiranima da pogledaju tko je u stvari i što je taj Virgilije Nevjestić. Kazali ste da sve ovo realizujete uz podršku Franjevačkog muzeja i galerije Gorica Livno, ali i porodice Nevjestić. Tako je, tako je. Dakle, slike su dolje u trajnom vlasništvu, bile su izlagane dakle, u Franjevačkoj galeriji u Livnu i kad smo vidjeli mi u napretku dakle, za tu izložbu, kad smo čuli, bilo nam je interesantno, htjeli smo i mi ugostiti te slike, dakle riječ je o jednom omažu čovjeku koji je umro prije, jeli, sada već 11 godina. Oni su nam rado izašli u susret, ali su evo rekli da ipak prije svega toga moramo dobiti na neki način i članovi obitelji da moraju izraziti svoj pristanak, pa smo onda stupili s njima u kontakt. Dakle, sve je to super prošlo i evo i ovim putem želim zahvaliti i članovima obitelji, ali i Franjevačkom muzeju u Livnu. Vjerujem da je izložba uopšteno evo dio projekta vaših aktivnosti koje ste trebali realizirati, odnosno koje su planske za realizaciju tokom mjeseca aprila ili evo možda nešto kasnije. Na sve to uticala je ova vanredna situacija sa koronavirusom. Šta još od projekata ste uspjeli odraditi, da li ste neke prolongirali i slično? Da. Pa mi naravno imamo naše redovite aktivnosti onako kako one idu kroz godinu. To su uglavnom izložbe u našoj umjetničkoj galeriji Kristijan Kreković, to su neka predstavljanja knjiga, to su naše standardne aktivnosti kao što je naša likovna kolonija, ali evo imali smo u planu i ubaciti neke nove sadržaje. Nažalost, ovo vrijeme nas je malo poremetilo u realizaciji svih tih sadržaja. Ali nadam se da će i ovo sve skupa brzo proći, biti iza nas, tako da ćemo nastaviti s našim redovitim aktivnostima. Ja se nadam da ćemo uspjeti i u ovoj godini napraviti, organizirati znači, našu likovnu koloniju Breške, koja je naš kapitalni projekt. Također, evo imali smo u planu, evo mala i, da tako kažemo, ekskluziva, jer smo to bili nekako dogovarali sa jednom organizacijom iz Zagreba koja se nosi naziv Ja bih. Planirali smo napraviti neke dane kulture u našem gradu. Naime, ta organizacija djeluje već dugo vremena u Zagrebu i oni organiziraju gore
dane bosansko-hercegovačke kulture u Zagrebu, ali tijekom godine oni ponude i neke od ozgo sadržaja ovdje za Bosnu i Hercegovinu. Do sad je to bilo uglavnom u Sarajevu, ali evo, kroz neke razgovore smo uspjeli napraviti da dio tih nekih programa dođe u Tuzlu. To je sve trebalo biti nekad početkom 6. mjeseca, ali evo, bojim se da zbog ovakvih okolnosti kakve jesu, to ćemo morati prolongirati isto tako za nekad kasnije. Ali evo, napredak kao napredak, jeli, on će nastaviti raditi na onim, onim stvarima koje smo i do sad radili, tako da ja uistinu mogu samo reći da jedva čekam da se ovo sve prođe, da možemo nastaviti naš redovita rad i naše redovite aktivnosti. Ovdje nismo podsjetili, kada će biti upriličena online izložba? Online izložba, dakle, ona će od sutra biti viralna. Dakle, mi ćemo evo sutra poslati to jedno izvješće, jeli, o svemu, svim tim aktivnostima, izložbi i taj video prilog koji smo pripremili za YouTube i tu jednu virtualnu izložbu na platformi Flickr. Dakle, od sutra će izložba biti, recimo to tako, dostupna ljudima za pogledati. Sve ove planske aktivnosti zahtijevaju detaljne razgovore, pripreme, no evo kako je već zbog vanredne situacije i stanja neophodno okupiti se na jednom mjestu, sjesti i razgovarati. Vjerujem da to sve činite online onako i dogovarate se kako šta dalje. Mislim na članove napretka. Da, da. Pa vidite, naravno ovo je usporilo, cijela ova situacija usporila neka događaja. Međutim, društvo kao društvo, nastavili smo funkcionirati, naravno da komunikacija ide, naravno da planiramo dalje, naravno da dogovaramo zajednički sve ono što je pred nama, tako da istina je, neke stvari se promijenile, ali i neke stvari i dalje sasvim normalno funkcioniraju, dakle bez nekih većih problema. Evo da podsjetimo i na napretkov vremeplov, naime obzirom na vanredne okolnosti u Bosni i Hercegovini, Evropi, ali i svijetu, Hrvatsko kulturno društvo Napredak nešto više od mjesec dana nije bilo mogućnosti djelovati na napretku u svojstven način. Ipak evo, u okviru ovog vremeplova osvrt je bio i prisjećanje na generacije napretkovih tamburaša u Tuzli, a autori tekst je dopredsjednik Tuzlanskog društva Napretka Robert Petrović. Je li tako? Tako je. Pa vidite, ono se kad je sve stalo i mi smo u Napretku, središnja uprava je u Napretku iz Sarajeva, željeli smo pokazati da evo kultura je ipak važna, da kultura ne može, ne smije stati u našem društvu i da kultura evo može ponuditi, da to može biti, recimo to tako, i rješenje za ovu neku našu situaciju koju se trenutno nalazimo. I vidjeli smo brojne kulturne institucije su pokrenule neke virtualne i online projekte. Mi smo se isto tako napretko odlučili, a svi zainteresirani to mogu i pogledati na stranici središnje uprave Hrvatskog kulturnog društva Napredak iz Sarajeva. Odlučili smo se evo za malo prisjetiti ko je to, što je to napredak, koji su to ljudi radili u napretku, što su radili. Pa smo pokrenuli taj jedan projekt koji se zove Vremeplov, Napretkov Vremeplov, gdje evo pokušavamo se malo prisjetiti nekih stvari koje smo realizirali u prošlosti, a ono čime se mi u Tuzli smo se mogli pohvaliti u tom vremeplovu, to su svakako evo neki sadržaj koji smo mi standardno realizirali. Dakle, imali smo taj naš tamburaški orkestar koji je bio jako, jako uspješan. Onda je se pojavila druga generacija tamburaša i tako dalje. Imali smo naš list Hrvatski glasnik, on sad treba preći u jednu digitalnu formu i imamo našu likovnu koloniju koja evo ide preko 20 godina. Dakle, to su naše kapitalne aktivnosti. Jednako tako, središnja uprava u Sarajevu je pokrenula jedan drugi projekt da se evo napretkovci, upravo evo što smo malo prije govorili o ovim modernim tehnologijama, jave da daju neko svoje mišljenje, neki svoj stav, da daju jedan dio neke pozitivne atmosfere da naprave na našoj službenoj Facebook stranici, opet kažem središnje uprave, tako da su se javili brojni ljudi, ti videi su postavljeni na napretkovoj Facebook stranici,
ne znam, različitih imena s različitih krajeva i Bosne i Hercegovine, ali šire, dakle, javili se tu neka djeca, neki studenti, neki stipendisti Napretkovi. Evo, moram reći jedno poznato ime, Tonči Huljić, s kojim Napredak, središnja uprava ima sjajnu suradnju, se također javio. Javili se ljudi iz Crne Gore, iz Hrvatske, dakle, iz BiH. Mislim da je se stvorila jedna pozitivna atmosfera. Zaista lijepe vijesti, a evo i nadamo se da će i svi ljubitelji likovne umjetnosti uživati u ovoj online izložbi koju pripremate i evo koja će, kao što ste i kazali, od sutra biti dostupna na društvenim platformama, izložba grafika Virgilija Nevjestića. Dakle, evo, drago nam je također što ste ostali pri vašim idejama, svem onome što želite da poklonite kada su u pitanju naši sugrađani i vaša publika. Da, pa to je naša misija, to je misija Napretka, i mi u Napretku ćemo ostati vjerni toj misiji, dakle, idemo dalje.